Dakle, može se postaviti pitanje u stvari zašto sad razgovaramo o kompostirnici i sortirnici, zašto to nije i ranijih godina bio predmet naših projekata. Razlog tome je u činjenici da je u stvari bilo predviđeno nacionalnom strategijom izgradnja centara za gospodarenje otpadom prvo u svakoj županiji, pa između ostalog, dakle ovo što je gradonačelnik spomenuo, i kod nas u Bjelovaru kao županijskom centru bila predviđena izgradnja jednog takvog centra. Na stranu oni su bili predimenzionirani, oni su bili projektirani na sasvim drugačijim veličinama od ovih koji su realni trenutno sad prisutne. Međutim, to nas je zakočilo u nekakvim našim razvojnim planovima, jer sve ovo o čemu pričamo je trebalo biti sadržaj centara za gospodarenje otpadom. Oni nisu zaživjeli, taj model je na neki način prevaziđen. Došli smo dakle do toga da vlastitim koncepcijskim rješenjima pristupamo izgradnju jednog modela gospodarenja otpadom koji će biti dovoljno učinkovit, dovoljno racionalan, ali će nam osigurati, ono što je naš konačni cilj, osigurati što više stupanj autonomije u gospodarenju otpadom da bismo što manje bili ovisni o drugim dionicima u sustavu kako je to inače predviđeno nacionalnom strategijom. Dakle, sve ono što nećemo biti u stanju obraditi u vlastitim pogonima ili što nećemo biti u stanju komercijalno vrednovat, odnosno predat dalje po nekakvim komercijalnim uvjetima na daljnje postupanje, dakle, bit ćemo prisiljeni predat nekom od daljih sudionika u sustavu gospodarenja otpadom, što naravno ima svoju cijenu. E upravo to želimo izbjeći, dakle, da budemo u najvišem mogućem stupnju autonomni u načinu postupanja sa našim otpadom. To podrazumijeva onda u konačnici jedan efikasan sustav, dostupan građanima i naravno cjenovno prihvatljiv, što želimo u budućnosti osigurati korisnicima, kao što je i sad slučaj. Dakle, naše cijene su i dalje među najnižim u državi. Evo se, hvala. Hvala. Pitanja? Samo Pa gledaj, dakle sad je ovoga, odluka je donesena, dakle možemo očekivati kroz koji tjedan. Da. Dakle, mi smo odluku zaprimili u petak, možemo očekivati kroz koji tjedan da će doći službeno i ugovori. Nakon što ugovori dođu, kad se to sve sklopi, onda dakle, započinje nekakav proces javne nabave, ajmo reći će to sve biti tamo negdje do svibnja da bi to trebalo krenuti. Dakle, javna nabava vam traje otprilike 2 mjeseca, znači ajmo reći ljeto ili jesen možemo krenuti. Da se sad baš ne zaletavamo sa izjavama, jer to obično me uvijek mi se vrati kao bumerang. Ali ajmo reći da ja mislim da bi moglo sve biti spremno, dakle, na jesen da bi mogli krenuti graditi. I ono i žalbe i žalbeni postupci, vidimo što se sve događa. Ali mislim da teoretski možemo mi to napraviti i ranije, međutim treba biti realan, ajmo reći, između ljeta i jeseni da bi mogli započeti sa radom. Dotačemo, ja sam uvjeren, dotačemo negdje do 4. i 5. mjeseca su očekivanja da bi mogli dobiti i konačnu odluku vezanu za kompostanu. Dakle, tako da možda čak sve to krene otprilike tu negdje zajedno na jesen. To je, mislim da je to realno, da se ne treba zaletavati sa nekim velikim rokovima, a na kraju krajeva taj dio sad nije ni bitan, jer se nama sad neko žuri. Dakle, čekali smo 10 godina na ponovnu priliku, sjećam se, kažem, županijske skupštine, kada smo pompozno najavljivali te centre za gospodarenje otpadom. Na kraju trebala je naša županija isto imati, na kraju su nas odbacili, Doline su trebali biti centre za gospodarenje otpadom, na kraju je to sve upila Piškornica, a sad vidimo što se u Piškornici događa i šta je Piškornica postala. Od potencijalnog centra za gospodarenje otpada za 5 županija ili 6 koliko je trebala biti, ona je postala jedno leglo afera i jednostavno... Divlji deponi. Molim? I divlji deponi, tako je. Tako da, nama je drago da smo mi tu priču na neki način za sad u ovim trenucima izbjegli. Šta god da se dogodi u budućnosti, nismo spremni, niko nam ne može više ovaj dio oduzeti, dakle ovu razinu i visoko postavljenu ljestvicu, jer ona će se mjeriti u konkretnim stvarnim stvarima upravo na dolinama gdje će biti izgrađeni i objekti i cjelokupan sustav. I tu smo mi sad od nekoga koji je bio gubitnik prije 10 godina, u tom smislu koji je ovisio o nekom drugom,
mi smo došli u situaciju da mi suvereno vladamo ovim područjem, da na neki način rješavamo i pitanje svim našim kolegama, gradonačelnicima i načelnicima, dakle gradovima u našoj županiji, gdje doista, ja koliko znam, a ja vjerujem da mi Ivan neće demantirati, mislim da su količine koje ovakav postrojenje može rekao bih, upiti, su sasvim dovoljno za cijelu našu županiju. Možda čak i više. Možda čak i više. Mislim da to puno govori o tome kud mi idemo, da imamo jasnu viziju, jasan cilj i da na taj način rješavamo problem svih stanovnika naše Bjelovarsko-bilogorske županije. Jer mislim da jedan grad, neću sad spominjati, na području naše županije, smeće odlazi u Varaždin. Je li tako? Dakle, to je, ne znam koliko to može biti isplativije u odnosu da upravo to smeće dolazi u Bjelovar, da se ono sažima, dakle da se miču komponente i da ostaje samo jedan mali dio. Ja mislim da mi činimo uslugu na ovaj način svim stanovnicima naše Bjelovarsko-bilogorske županije. A sebi dajemo jednu, rekao bih, visoku ocjenu u smislu svih onih kriterija koje je EU zahtjeva, gdje će se stvarno takve stvari i dosta i penalizirati. Išto sam, šta, profulo nisam, mislim da nisam. To je to, hvala vam.